kronika Zagrebačke županije. Ja sam Ksenija Schmidbauer, srdečan pozdrav na početku još jedne kronike Zagrebačke županije. Evo što izdvajamo. Župan obišao novu internističko-kardiovaskularnu ambulantu u Samoboru. Otvorena 13. izložba cvijeća u Zaprešiću. Održana sjednica Skupštine vatrogasne zajednice Zagrebačke županije. Tradicionalno ocjenjivanje jagoda u sklopu manifestacije Dani zagrebačkih jagoda. Kronika Zagrebačke županije. Ugovorom o poslovnoj suradnji Doma zdravlja Zagrebačke županije i Poliklinike Srčana, Samoboru je nakon 6 godina vraćena internističko-kardiološka ambulanta. Internisti će u ispostavu Doma zdravlja u Samoboru dolaziti 3 puta tjedno, utorkom, srijedom i petkom u poslijepodnevnim satima. Ambulantu je obišao župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić i rekao: ono što je prvo rečeno da je ambulanta u izuzetno dobrom stanju, da je to dobar start, ali vjerojatno će od opreme u kraćem budućnosti trebati još nešto učiniti. Tu ćemo mi preko našeg doma zdravlja, ali i kroz samu Zagrebačku županiju u kraćem vremenu sigurno odrediti dio iznosa koji ćemo onda pokriti sve potrebno za rad ove specijalističke ambulante. Ja bih rekao da županija, evo već više godina, pokušava na razne načine našim žiteljima stvoriti kvalitetne uvjete, prije svega u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Što ovo znači za grad Samobor i njegove stanovnike, otkrila je zamjenica gradonačelnika Samobora Sanja Horvat-Iveković. Ova ambulanta sigurno znači jako puno za naše Samoborce i Samoborke, jer znači da oni imaju kardiologa u svom domu zdravlja i ne moraju odlaziti na naručivanje u Zagreb pa dobivati termin u Zagrebu i onda ponovno opet ići na takav termin obavljati pregled u Zagrebu. Evo, oni će to sve moći obaviti ovdje u našem Samoborskom domu zdravlja. Vrlo smo zadovoljni što smo evo napokon vratili specijalističku internističku ambulantu u naš dom zdravlja. Možda je to u odnosu na neke druge gradove Zagrebačke županije i svojevrsni nadstandard, no evo, mi smo se potrudili u gradu Samoboru da osiguramo i sredstva u svom proračunu oko 50.000 kuna kako bi ova ambulanta funkcionirala na zadovoljavajući način za naše Samoborce i Samoborke. Osim s Poliklinikom Srčana, Dom zdravlja Zagrebačke županije ugovor o poslovnoj suradnji potpisao je i s KBC-om Zagreb, a pred potpisivanjem je i ugovor s KBC-om Sestre Milosrdnice. Osim u Samoboru, internistička ambulanta radi i u Ivanić-Gradu, a pred otvorenjem je i ambulanta u Velikoj Gorici. Kronika Zagrebačke županije. Otvorena je 13. županijska izložba cvijeća u Zaprešiću. Sudjelovalo je 18 proizvođača cvijeća, uglavnom trajnica i ljetnica, članova udruge Mačuhica. Izložba je bila prodajna, a otvorio ju je župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić i rekao: a ono što županija sigurno i sa gradom Zaprešićom pripomaže je to da ju samoj proizvodnji pripomažemo u nabavi sadnica, prostora za uzgoj nekih postrojenja za grijanje i na druge načine. Evo, moram reći da Zagrebačka županija i sad ima otvoren jedan natječaj od preko 6 milijuna kuna. Natječaj za pomoći našim i obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, ali posebno i onima koji se bave proizvodnjom cvijeća. Evo, pozivam sve, neka pogledaju našu web stranicu, nek se prijave. Župan je nastavio: treba reći da uvijek je uvoz nešto što domaćim proizvođačima stvara probleme. Sigurno da na ovakav način to pokušamo malo anulirati, ali nadam se da kvaliteta će prije svega pripomoći da će kupci kupiti domaću robu i na takav način, evo, biti konkurentni, ali i opstati na tržištu. Mi ćemo i dalje biti uz njih i nadam se značajna pripomoć u njihovom razvoju. Kako je izložba otvorena u sklopu manifestacije Dan Jelačića, župan je zajedno s gradonačelnikom Zaprešića Željkom Turkom položio vijenac ispred grobnice obitelji Jelačić. Kronika Zagrebačke županije.
Održana je sjednica Skupštine vatrogasne zajednice Zagrebačke županije. Tradicija vatrogastva ima svoju budućnost te okupljaju mlade ljude. U mjesnim odborima nema aktivnosti u kojoj ne sudjeluje ili je ne organiziraju članovi dobrovoljnih vatrogasnih društava. Što je bilo na sjednici, rekao je predsjednik vatrogasne zajednice Zagrebačke županije Stjepan Ptiček. Na toj županiji je bio prisutan župan kao gost i 82 delegata županijske skupštine, na koje je bilo izvješće o radu za 2016. godinu i prihvaćeno planovi i financijski planovi za 2017. godinu. I izvršen je izbor za predsjednika i zapovjednika županije, tako da je to sve prošlo jednoglasno i sve bez ikakvih problema. Ptiček nastavlja. Na području županije djeluje 286 DVD-a i 4 javne vatrogasne postaje. A to je negdje oko 15.500 vatrogasaca, od toga 4.000 operativaca. Ptiček je na kraju istaknuo kako županija pruža podršku te daje više nego što to zakon određuje. Iznimno je zahvalan, a složit ćemo se da je to od velikog značaja da bi županija bila sigurna u bilo kojoj situaciji. Lani su vatrogasne postrojbe izašle na 1.494 događaja na području Zagrebačke županije. Najviše intervencije imali su vatrogasci i vatrogasne zajednice Velika Gorica, njih 263, od čega je javna vatrogasna postrojba Velike Gorice intervenirala 255 puta. Kod dobrovoljnih društava na najviše intervencije, njih 105, bili su članovi DVD-a Sveta Nedelja. DVD Šenkovec je imao 59, a DVD Sveti Ivan Zelina 57 intervencija. Kronika Zagrebačke županije. Na seoskom imanju Kezele održano je tradicionalno ocjenjivanje kakvoće plodova jagoda u sklopu manifestacije Dani zagrebačkih jagoda. Ocjenjivanju je prisustvovala pročelnica Odjela za poljoprivredu, ruralni razvitak i šumarstvo Gordana Županac, koja je rekla. Dakle, Zagrebačka županija i udruga proizvođača jagoda Zagrebačke županije Jagodni prsten proveli su 15. potrošačko ocjenjivanje plodova sorti jagoda. Ukupno je na ocjenjivanju bilo 14 sorti jagoda. Da pojasnimo zašto potrošačko ocjenjivanje i zbog čega, što se gleda. Znači, gleda se vanjski izgled jagode, gleda se okus jagode, gleda se njezina tekstura, konačnost i aroma i opći dojam. Cilj ovakvog ocjenjivanja je da ponovo možda potrošačima damo pozornost na prve plodove koje s naših područja stižu, koji su svježi, a drugo je da naši proizvođači jagoda imaju neku orijentaciju koja to sorta jagoda koji naši potrošači preferiraju, što oni to gledaju, da bi oni u svojim nasadima mogli što više koristiti taj sortiment. Sorta Albion, baš kao i lani, najukusnija je sorta koju u okolici Zagreba uzgajaju udruge proizvođača jagoda Zagrebačke županije Jagodni prsten i udruge uzgajatelja jagoda grada Zagreba. Ukupno je ocijenjeno 14 sorti. Iz Albiona svoje mjesto su pronašle sorte Miss i sorte Premi. Na koji način Zagrebačka županija pruža potporu, Županac objašnjava. I dajemo potpore proizvođačima jagoda za podizanje njihovih nasada, od certificiranog sadnog materijala do opremanja samog nasada, sustavima navodnjavanje, do nastupa na tržištu i svim onim promotivnim aktivnostima koje provode sami proizvođači, do pomoći udruzi koja se sa svoje mjere i aktivnosti prijavljuje na naš natječaj, također sufinanciramo i dajemo potporu. Ove godine izdvojila bi jedan poseban dio projekta koji smo krenuli s udrugom proizvođača jagoda Jagodni prsten Zagrebačke županije, gdje sudjelujemo u dodatnim analizama kako bi imali jagodu potvrđene kvalitete, što je vidljivo na svim štandovima proizvođača Zagrebačke županije, jedan certifikat jagoda potvrđene kvalitete gdje su na toj jagodi rađene dodatne analize. Upravo su ovakva potrošačka ocjenjivanja putokaz proizvođačima u kojem smjeru razvijati daljnju proizvodnju. Naravno, mora se nastaviti s ulaganjem u tehnologiju i proširenje znanja. Kronika Zagrebačke županije. U nastavku kronike Zagrebačke županije, povodom Dana otvorenih vrata, Udruga edukacijom protiv raka dojke Zagrebačke županije organizirala manifestaciju. Natječaj za dodjelu javnih priznanja Zagrebačke županije.
Zagrebačka županija dodijelila gotovo 200.000 kuna za nabavu medicinske opreme. Raspisan javni poziv za potpore male vrijednosti u poljoprivredi. Kronika Zagrebačke županije. Zagrebačke županije. Povodom Dana otvorenih vrata, Udruga edukacijom protiv raka dojke Zagrebačke županije organizirala je manifestaciju u Velikoj Gorici. Sve se događalo ispred muzeja Turopolja, a prezentirao se rad udruge. Evo što kaže predsjednica udruge Đurđa Dehin. Ovu godinu smo prvi puta uz mobilni mamograf imali mjerenje razine šećera u krvi i mjerenje krvnog tlaka. Snimali smo žene koje ne spadaju ni u jedan program,
Dakle, nisu ni u nacionalnom, ni u bilo kojem drugom programu, znači to su žene od 40 do 50 godina i nismo baš zadovoljni sa odazivom. Mogli smo snimiti barem još 10 žena više da su se odabrale. Međutim, mi smo svoj cilj postigle, udruga je predstavljena kvalitetno, imali smo nekoliko gostiju sa županijske razine iz grada, liječnike i ovoga, što se tiče tlaka i ovog mjerenja razine šećera u krvi je ok, ali evo ga, mamografski smo smogli snimiti još možda neku ženu više. Udruga djeluje već 17 godina na području cijele Zagrebačke županije. Zagrebačka županija pruža podršku sufinanciranjem iz svog proračuna. Osnovna zadaća udruge je edukacija žena pravilnom samopregledu dojke. Dehin još za kraj ističe. Smo punih 15 godina bili u pratnji mobilnog mamografa i održavali uz nacionalni program županijski program koji smo osmislili u suradnji sa Hrvatskim senološkim društvom. Po županijskom programu snimali smo žene starosne dobi od 40 do 49 godina i to je financirala Zagrebačka županija. Program je lani prekinut i nadamo se da će biti ponovno uspostavljen, jer bit je zapravo mobilnog mamografa da on obilazi ruralna područja koja su teško dostupna ženama, gdje žene teže odlaze na preglede, gdje žene ili uopće ne odlaze zbog prijevoza, zbog financijske situacije, zbog svega. Dakle, osnovna zadaća je da mamograf bude na ruralnim područjima pristupačan onim ženama kojima je to najpotrebnije. Nadajmo se da će ovakve manifestacije osvijestiti sve žene da vode brigu o svome zdravlju, te da redovito idu na preglede. Kronika Zagrebačke županije. Do kraja svibnja otvoren je natječaj za dodjelu javnih priznanja Zagrebačke županije. Javna priznanja dodijelit će se pojedincima i pravnim osobama, ustanovama, udrugama, zaslužnima za gospodarski, društveni i kulturni razvoj Zagrebačke županije, te njena promicanja u zemlji i svijetu. Prijedlog za dodjelu javnih priznanja mora sadržavati i životopis predloženog kandidata za dodjelu javnog priznanja, točan naziv trgovačkog društva, ustanove, udruge ili druge pravne osobe koja je predložena za dodjelu javnih priznanja, uz temeljito obrazloženje razloga predlaganja, odgovarajuću dokumentaciju i podatke o predlagatelju. Gotovi prijedlozi podnose se Zagrebačkoj županiji, Povjerenstvu za dodjelu javnih priznanja na adresu Ulica grada Vukovara 72/5, 10.000 Zagreb, u zatvorenoj omotnici s napomenom prijedlog za dodjelu javnih priznanja Zagrebačke županije u 2017. godini. Kronika Zagrebačke županije. Temeljem javnog poziva za sufinanciranje nabave medicinske i laboratorijske opreme bolničkih ustanova i poliklinika na području grada Zagreba u 2017. godini, Zagrebačka županija je dodijelila gotovo 200.000 kuna. I to Poliklinici za prevenciju kardiovaskularnih bolesti, Kliničkoj bolnici Sveti Duh, Klinici za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević i Kliničkoj bolnici Dubrava. Obzirom da Zagrebačka županija na svom području nema opće bolnice, stanovnici se liječe u bolnicama i poliklinikama u gradu Zagrebu. Stoga županija bolnicama i poliklinikama koje specijalističko konzilijarnu zdravstvenu zaštitu i bolničke usluge pružaju stanovnicima Zagrebačke županije svake godine pomaže u nabavi neophodne opreme. U proteklih 5 godina iz proračuna za tu namjenu izdvojeno je više od 1,5 milijuna kuna. Kronika Zagrebačke županije. Zagrebačka županija raspisala je javni poziv vrijedan 6,04 milijuna kuna za dodjelu potpora male vrijednosti u poljoprivredi, ruralnom razvoju i šumarstvu. Najviši ukupni godišnji iznos županijske potpore koju jedan korisnik može ostvariti po svim sektorima i mjerama iznosi 100.000 kuna. Javni poziv otvoren je do 31. listopada ove godine. Potpore će se dodjeljivati za ulaganja u primarnu poljoprivrednu proizvodnju te modernizaciju i povećanje konkurentnosti poduzetnika u preradi i stavljanju na tržište poljoprivrednih prehrambenih proizvoda u sektoru povrćarstva, cvjećarstva, voćarstva, vinogradarstva i vinarstva, te stočarstva i ekološke proizvodnje. Potpore se mogu dobiti i za edukaciju i stručno osposobljavanje, razvoj proizvodnje i marketing, legalizaciju zgrada poljoprivredne namjene, ulaganje u razvoj nepoljoprivrednih djelatnosti i usluga na ruralnom području, te ulaganja u sektor šumarstva. Kronika Zagrebačke županije.
I za kraj samo recimo da je udruga Srce u sklopu Dana otvorenih vrata otvorila svoje vrata te istovremeno sudjeluje u akciji Hrvatska volontira, koju organizira Hrvatska mreža centara, o čemu više možete čuti u idućoj emisiji. Kronika Zagrebačke županije. I to bi bilo sve za danas. Vijesti pripremila i emisiju uredila Ivana Matešić. Pročitala Ksenija Schmidbauer. A tonski realizirao Saša Frković. Emisija je realizirana u suradnji sa Zagrebačkom županijom. Do idućeg tjedna, srdečan pozdrav. Dugo Selo, Ivanić Grad, Jastrebarsko, Samobor, Sveta Nedelja, Sveti Ivan Zelina, Velika Gorica, Vrbovec i Zaprešić. Kronika Zagrebačke županije.